Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Poštovani slušatelji, prošli put smo vidjeli kako su David i Izraelci slavili prinosom i pjesmama zahvalnicama kada su donijeli kovčeg u Jeruzalem. Vidjeli smo kako je Bog, umjesto da odobri Davidov zahtjev da mu sagradi kuću, sagradio Davidu vječnu kuću s Kristom kao vječnim kraljem. Danas dolazimo do 18. poglavlja prve knjige Ljetopisa i Davidovih ratova. Do sada smo isticali da su prva i druga knjiga Ljetopisa povijest s Božjeg gledišta. Dakle, pitate se kako se vođenje rata može uklopiti u ovo. Poštovani prijatelji, jednostavna je rečenica da je u pozadini rata uvijek čovjekovo grešno srce. Vidite, kad je čovjek sagriješio, Bog je odmah rekao Sotoni u Postanku 3:15: i između tebe i žene stavit ću neprijateljstvo. Prijatelji, ne možete to ukloniti. Gospodin Isus je rekao: nisam došao donijeti mir, došao sam donijeti mač. I dok se zloća i grijeh ne uklone s ove zemlje, bit će ratova. To vidimo u ovom 18. poglavlju. Nakon što je David porazio Hadadezera, kralja Sabe, riješio se njegovih konja osim nekolicine odabranih. Zašto? Zato što je Bog rekao kralju da nikada ne množi konje ili žene. Davidov sin Salomon je kasnije oboje umnožio. Ali David nije, jer je pazio da bude poslušan Bogu. Iz povijesti znamo da je svaka nacija bila neprijatelj Izraela i da se borila protiv njih. Ali David je dobio pobjedu nad svima njima. A danas nam je rečeno da Božje dijete ima neprijatelje. Ne samo neprijatelje od krvi i mesa, nego i duhovne. A ako si dijete Božje, ti si i vojnik Božji. Dakle, kada obučeš svu Božju opremu, ne smiješ ići protiv bilo koga, nego moraš stajati. Zauzmite se za ono što je Božje, a protiv onoga što je Sotona. Prelazeći na 19. poglavlje prve knjige Ljetopisa, podsjećamo se na vrijeme kada je David napravio prijateljski gest prema Hanunu, mladom kralju Amonaca. Stari kralj je umro, a David je poslao izraze sućuti, jer je želio prijateljstvo, a ne ratovati. Ali što se dogodilo? Pod utjecajem amonskih knezova savjetnika, Hanun je uvrijedio izraelski narod i Davida. Ali David nije želio ratovati, a novi amonski kralj je želio. Vidite, želio je pokazati da može svrgnuti Davida. Stoga je unajmio vojsku iz Sirije da mu pomogne. U to vrijeme Sirijci su imali najbolju vojsku, pa je Joab, zapovjednik izraelske vojske, uzeo najbolje od svojih snaga i stavio ih protiv Sirijaca. Amonci su se postavili pred gradska vrata, a Sirijci s boka. I reče Joab svom bratu Abišaju: ako budeš svladan na svojoj strani, ja ću ti priskočiti u pomoć, ali ako ja budem svladan, ti mi priskoči u pomoć. Ovo je očito bila dobra strategija, jer su neprijatelji pobjegli. Ali time se stvari nisu završile. Amonci su dobili dodatnu pomoć da poraze Davida. Dakle, David je poveo svoju vojsku u bitku i kada je to učinio, otišao je pobijediti. Ne vodite ratove samo radi ratovanja. Borite se za pobjedu. I dolazeći do 20. poglavlja prve knjige Ljetopisa, saznajemo da su djeca divova bila pokorena. Jedan među njima bio je Golijat, onaj kojeg je David ubio u mladosti. A sada su i Golijatova djeca ubijena. Vidite, prijatelji, Amonci i Filistejci
bili su stalni neprijatelji djece Izraela. A Bog kaže, sve dok postoji zlo u svijetu, bit će i rata. To je stvarnost. Kao Božja djeca, mi stojimo u borbi, sviđalo se to nama ili ne. I sve dok postoji svjetlo i tama, ispravno i pogrešno, borit ćete se jedno protiv drugoga. A ako hodate sa zlom, to je zato što ste napravili kompromis s njime. Slažete li se s tim? A kada stojimo za Gospodina, bitka je neizbježna. Tko je vaš prijatelj uz kojeg stojite? Poštovani slušatelji, ovime završava naše učenje o poglavljima od 18 do 20 prve knjige Ljetopisa. Za više informacija posjetite web stranicu www.ttb.org. Srdačan pozdrav i do slušanja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.